Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. U protekla dva tjedna bilo je živo u Omišu. Cijeli omiški kraj danima živio za utakmicu sa svjetskim viceprvacima, a srušen je i rekord stadiona Anđelko Marušić Ferata 5364 gledatelja. Omiški gradski vijećnici su na sjednici pak donijeli rebalans proračuna za tekuću godinu, a u Ilirskom sjemeništu je održan završni koncert s baletnom predpremijerom predstave Peća i Vuk. Centar za kulturu Omiš i gradsko kazalište Mali princ Omiš odigrali su i dramsku predstavu Kumovi, život hit komediju prema tekstu Dušana Kovačevića. Ostanite s nama i pogledajte što smo zabilježili. Prva ujedno jedna od važnijih točaka dnevnog reda 19. sjednice Gradskog vijeća grada Omiša bilo je usvajanje UPO-a Milija Borak. Dakle, to je jedan od stvarno najkompleksnijih UPO-ova. Izrazito zahtjevno područje, ima dosta klizišta, šta aktivnih, šta potencijalnih, šta pasivnih, tako da se posebna pažnja tom upravo pridonijela. Dakle, plan je praktički usvojen većinom vijećnika. Ono što smo željeli postići da se ipak omogući, pošto Omiš nema veliki prostor za širenje gradnje, znači urbanisti, odnosno stručni izrađivač plan je vodio računa o tome da se omogući gradnja koliko god je to moguće, ali uz nekakve striktne uvjete, kao što sam već naveo, to su područja s klizištima, dakle potrebna je sanacija tog terena sukladno geomehaničkim laboratima i nakon toga je eventualna moguća gradnja. Pred vijećnicima se našao prijedlog prvog ovogodišnjeg rebalansa proračuna. Znači, usklađenje jednostavno, s obzirom na protek vremena i mogućnosti, odnosno vidimo da se neki projekti se neće moći ostvariti do kraja godine zbog nemogućnosti ishođenja dozvola, do kraja ove godine neke projekte ćemo ranije ostvariti, pa smo u skladu s tim i uskladili prvi onaj predloženi proračun, znači danas smo imali i prvi rebalans u skladu s tim. Ja. Veliki hrvatski dres, pune tribine, hrvatske zastave po okolnim zgradama, ljudi na balkonima. Tako je izgledalo na stadionu NK Omiša na kojem je u prijateljskoj utakmici gostovala hrvatska reprezentacija. Navijači su stigli s rekvizitima i u hrvatskim dresovima, a Omiš je uoči utakmice srdačno pozdravio reprezentaciju i svoga Ivana Perišića proglasio počasnim građaninom. Povelju mu je uručio gradonačelnik Ivo Tomasović. Evo, prije svega čestitam našem nogometnom klubu 100 godina. Evo, danas smo se ovdje okupili zajedno kako bi proslavili taj veliki jubilej. Iznimna nam je čast što je s nama, što smo uspjeli dovesti našu nogometnu reprezentaciju. Naravno, najveće zasluge to ima naš Ivan Perišić, dijete ovog nogometnog kluba i naš ponos. Da nije bilo njega, naravno da bi bilo vrlo teško dovesti nogometnu reprezentaciju tu. Kao što mnogi znaju, evo, grad Omiš je našem Ivanu zbog uspjeha i slave koje je pronio cijelim svijetom. Naš grad je poznat po Ivanu. Grad Omiš ga je proslavio svojim počasnim građaninom. Evo, ovaj trenutak smo iskoristili kako bi mu danas uručili povelju počasnog građanina grada Omiša. Evo, hvala mu njemu za sve i još jedan put čestitam svim djelatnicima kluba i bivšim i sadašnjim 100. rođendan. Bio je ovo prvi nastup Vatrenih u Dalmaciji nakon 2015. godine. Navijači su se podigli na noge i pljeskali Perišiću dok je izlazio u drugom poluvremenu, no još veće ovacije dobio je Jure Žilić. 44-godišnjem igraču Omiša ovo je bila posljednja utakmica u karijeri, a vjerojatno nije ni sanjao da će se oprostiti utakmici protiv hrvatske reprezentacije. Znači, ovo je ispunjenje snova svakog igrača da igra sa najboljom reprezentacijom na svijetu. Najbolji igrač, najbolji trenerom. Znači, nešto najljepše nogometašu što se može desiti, to čak neki proslavljeni veliki nogometaši ne mogu dobiti ovakav oproštaj. Pa najprije hvala Omišu, hvala Dalmaciji na lijepoj dobrodošci, na lijepom ambijentu, 5000 ljudi. Odradili smo utakmicu, niko se nije ozlijedio i to je najvažnije. 100 godina Omiša, 100 godina nogometa ovdje, mi smo uveličili i od sutra kreće jedan ozbiljan rad, priprema za Velsi, imamo 7 dana vremena, očekujemo Kovača i Lorenovih dana da se priključe i da se spremimo za Velsi. Presretni smo što dolazi hrvatska reprezentacija, naša druga na svitu. Mislim da ovo u 100-godišnjoj povijesti, opet ponavlja, najveći trenutak u povijesti kluba. Presretni smo, drago nam je što ćemo razveseliti naše građane. Najveći uspjeh kluba, najveći uspjeh grada. Vrlo jednostavno. Ja bih čestitao Mišu na njihovoj obljetnici.
Nama je zadovoljstvo bilo doći tu, Ivan nas je pozvao, tako da sigurno da smo s velikim zadovoljstvom pristupili ovome. Kažem, drago je meni prvenstveno što smo se vratili u Dalmaciju, što su ih i dica iz Dalmacije mogli pogledati malo reprezentaciju. Sigurno da puls publike želimo osjetiti svugdje i sigurno da nam to daje još jedan postrijeh za dalje. Pa je, evo ja i ovim puta čestitam 100 godina Omiša i stvarno lijepo, evo, nakon 4 godine mislim da smo da došla reprezentacija u Dalmaciju, ovako u velikom broju da su nas dočekali i svakim čast. Igraš preko 200 utakmica u ovim ligama, baviš se nogometom, to jest treniraš nogomet od nekih 8 godina. Ovo ti je najveća utakmica u životu, jednostavno pre ponos. Cijeli kapacitet stadiona je rasprodan praktički u jedno jutro. Bio je ovo događaj za koji je grad na ušću Cetine živio tjednima unaprijed. Omiške pahuljice djeluju 3 godine u sklopu plesne i scenske umjetnosti pri Omiškom centru za kulturu. Nakon što su cijelu godinu vrijedno radile, pahuljice su u završnoj predstavi pokazale svoja umijeća. Jedna je baletna igra, koncertna baletna igra, a druga je zaista baletna predstava koja se zove Peča i Vuk. Koreografiju je osmislio sjajni Luciano Perić, kojeg se s nostalgijom sjećamo, jer on je htio u grad Omiš, zaista htio je prenijeti tu ljepotu cjeloživotnog njegovog iskustva u HNK Split. Pripremali smo se jednu tri mjeseca. Koreografija je jedan dio moga kolege koji je nažalost umro, Luciano Perić, jedan dio je moj. Pojednostavljena je, ona ne može biti nikako tako kao u originalu kad neko igra 10 godina, ali primjerena je sasvim njima. Peća je jedan razigrani dječak koji na kraju uhvati Vuka, odrastao je bez roditelja, živi sa svojim djedom koji je jako strog prema njemu, ali to je zato što ga želi zaštititi. Hvaljena predstava Kumovi je tragikomedija koja izvrsno prikazuje suvremeno tranzicijsko društvo sa svim svojim posebnostima. Čovjek bez posla je kao napušten pas. Light motiv je čitavog zapleta koji publiku polako uvodi u fantastičnu grotesku koja poput bajke slika točno određene karaktere. Svi likovi osim jednog lelujaju u bajkovitom prostoru kojim se hoda samo na 4 noge. Predstava je napravljena prema tekstu antologijskog srpskog komediografa Dušana Kovačevića, a u izvedbi Omiškog gradskog kazališta Mali princ igran je prvi put u Hrvatskoj. Napisan je, meni se čini, 2012. Govori o stvari, o pojavama koje se događaju u suvremenom društvu, tranzitnom društvu, gdje u principu imamo u fokusu jednu obitelj koja bude pometena neoliberalnim ljepotama današnjeg svijeta, dakle čovjek ostane bez posla i kada čovjek ostane bez posla, što se događa i koga je za to briga. Iako je to tragikomedija, čovjek ne može izaći ravnodušan s predstave. Ona potiče čovjeka na otpor, da se izbori za ono ljudsko u sebi i svojoj okolini, ističe redatelj kao temeljnu vrijednost predstave. Igran čovjeka koji je ostao bez posla, čovjek koji se druži sa psom. Jedan citat iz predstave kaže: kad čovjek ostane bez posla, onda on nije čovjek, nego pas, i bliže mu postaju psi nego ljudi. Evo, to je uglavnom, to je jedna životna komedija Dušana Kovačevića kao autora, mislim da ne treba posebno predstavljati, jer to je stvarno jedan autor koji jednostavno zaslužuje da se igra na svim kontinentima. Tako da mi je posebno drago i drag mi je ovaj lik koji je igran iz jednostavnog razloga što je blizak svima nama danas. Nažalost, događaju nas se stvari koje nas se događaju. Tekst nije laka, a glumačka postava je na njemu radila dugo, zdušno i uigrala se perfektno. Poštovani gledatelji, pratili ste Omišku kroniku. Ponovno smo zajedno za 2 tjedna. Do tada srdačan pozdrav.